prijevremeni izbori za gradsko vijeće grada Vukovara 2011. Pozdravljam vas poštovani slušatelji u emisiji Izbori 2011. godine. Gosti u našem studiju su predsjednica HSP-a dr. Ante Starčević, gospođa Ruža Tomašić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepo, pozdrav svim građanima grada Vukovara. Predsjednik podružnice Vukovar, gospodin Marijan Pavliček, i vama dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svima. I član predsjedništva stranke Tomislav Đanak, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim Vukovarcima. Naravno, ovo su zapravo sada izbori za prijevremeni izbori za gradsko vijeće grada Vukovara. HSP dr. Ante Starčević ove godine, dakle, pod sloganom Boljitak počinje vašim glasom. Evo, sve dakle stranke izlaze na prijevremene izbore sa nekim programima. Po čemu se evo vaši programi razlikuju od ostalih stranaka? Pa evo, mi smo, nažalost, bližimo se kraju kampanje, ostali jedina politička opcija koja je ponudila strateški plan razvoja grada Vukovara. Radi se o dokumentu od 50 stranica koje smo i pokazali medijima, koje nije mrtvo slovo na papiru, koje je stvarno ostvariv u sljedećih 10 godina na području grada Vukovara. Zadnji puta kada smo ovdje gostovali, spomenuo sam nekoliko točaka. Znači, mi smo svjesni situacije u kojoj se grad Vukovar nalazi, 2800 nezaposlenih, ta se brojka od zadnjih 10 godina nije uspjela smanjiti. Mi vjerujemo da ćemo pomoću tog našeg strateškog plana uspjeti smanjiti tu brojku nezaposlenih, prvenstveno zbog toga što mi moramo se boriti za Vukovarce. Vukovar mora pripasti Vukovarcima. Mi imamo nekoliko tisuća ljudi koji rade u Vukovaru, koji su iz drugih gradova, koji dolaze u Vukovar raditi ovdje, a naša djeca koji sada završavaju fakultete odlaze na zavod za zapošljavanje i ne mogu naći svoje zaposlenje. Znači, mi moramo vratiti Vukovaru ono mjesto koje mu pripada, ne samo što se tiče grada, nego što se tiče i županije, da Vukovar bude pravo sjedište županije, a ne kao do sada samo, znači, na papiru. I zato su krive sve opcije koje su bile na vlasti u županiji, jer jednostavno se nisu Vukovarci uspjeli, znači, nisu jednostavno uspjeli doći na neke pozicije u županijskim službama. To je bilo uvijek osigurano za neke druge građane i mislim da je to jednostavno nedopustivo. Ako bi se mogao nadovezati, ispričavam se, samo na ovu teoriju gospodina Pavličeka, da iznesem jedan zanimljiv podatak što građani grada Vukovara moraju znati. U Vukovaru preko 3000 ljudi radi koji nisu iz Vukovara, koji su iz okolnih drugih gradova, čak iz drugih županija. Ukoliko uzmemo da je prosječna plaća 3,5 do 4 tisuće kuna mjesečno i ukoliko to sve izmnožimo, dolazimo do godišnje cifre od 150 miliona kuna koja odlazi van Vukovara. A moram građanima reći da je 150 miliona kuna godišnji proračun grada Vukovara. Sad zamislite, jedan cijeli godišnji proračun grada Vukovara odlazi van grada jer ne rade naši ljudi u našem gradu. Evo, samo toliko. Naravno, danas je aktualno pitanje, dakle pitanje o hrvatskim braniteljima, kakav je odnos evo prema njima? Pa evo, mi imamo odlične odnose prema hrvatskim braniteljima, posebice prema braniteljskim udrugama. Svaki dan evo imamo pozive, sutra ćemo imati jednu tiskovnu na kojima će nas dostići i predstavnici braniteljskih udruga, gdje će biti istaknuti, znači, ratnici iz Domovinskog rata s područja grada Vukovara koji su jednostavno u našem programu prepoznali sebe. To jest, uvijek ćemo štititi interese i integritet Domovinskog rata, ali su prepoznali što je najbitnije, da se borimo za Vukovarce, da se borimo za našu mladež, za našu djecu, da želimo da naša djeca ostanu ovdje i vjerujem da ih ćemo dati sve od sebe da se to i ostvari. Mi ih sigurno nećemo razočarati niti izdati. Ja bih samo htjela još reći, ne znam da li građani znaju da u Americi nakon Drugog svjetskog rata Amerika je svoje veterane tako im je pomogla što je ona njih doškolovala i postavila ih u upravne odbore i upravna vijeća i nadzorne odbore tvrtki u državnom vlasništvu i tada su te državne tvrtke pokazale najveći rast u povijesti Amerike. Dakle, Amerika je prepoznala svoje domoljube i ona je znala da će oni dalje raditi za Ameriku. Mi smo naše domoljube gledali umirovit, gledali smo i raselit, gledali smo i raspršit, da ih ima što manje, ne daj Bože da bi bili na okupu skupa pa da zaprijeti kojoj vlasti ako ne radi korektno. Dakle, trebamo braniteljima pokazati da su oni i dalje krema društva, ne političari, nego branitelji, jer smo mi tu zahvaljujući njima.
Lijepo je čut. Nadam se da će evo branitelji prepoznati ovo. Zbog čega evo mislite da bi zapravo birači trebali baš vama dati glas vašoj stranci? Gospođo Tomašić. Pa upravo zato što smo mi dosljedni, vjerodostojni, radimo ono što govorimo, govorimo ono što radimo. Ne može nam nitko predbaciti, gospodo, govorili ste jedno, radite drugo. Ponavljam, govorimo jedno i radimo to isto što govorimo. Mi smo, pogotovo dečki ovdje, ovaj tim ovdje, oni su pokazali, dokazali da su Vukovarci, da im je Vukovar na prvome mjestu. Dakle, ne možete vi imati pola od ovih stranaka su obiteljske stranke. Neki od tih ljudi uopće ne žive u Vukovaru. Oni ne žele dobro Vukovaru. Vukovaru žele i trebaju želiti i radit će na tome samo oni koji žive u Vukovaru, čije su obitelji u Vukovaru i koji će i nadalje ostati u Vukovaru. Dakle, oni samim tim što će ostati tu žele i svojoj djeci bolje, znači i svima drugima da bude bolje. Gospodine Đanak. Evo, ja bih se malo nadovezao što je predsjednica rekla, apsolutno se slažemo svi u vezi toga. Posebno moram naglasiti ono što je i gospodin Pavliček na početku rekao, da smo od 16 stranaka, što nezavisnih lista, jedini koji imamo ekonomski program. Zamolili smo i preko medija, zamolili smo sve stranke da ovim izborima sudjeluju pošteno, da izađu sa svojim ekonomskim programom za razvoj grada Vukovara i da na taj način pokažu biračima što misle i kako misle izvesti grad iz ovoga stanja u kojem se sad nalazi. Međutim, zanimljivo je da ni jedna stranka i ni jedna nezavisna lista nije napravila program. Pa ja se sad pitam, pa sa čime oni misle? Ili imamo primjer, moram se dotaknuti, iako sam mislio ne, Đapića u HSP-a, pa pogledajte, 15 dana prije izbora, oni vrše anketu što Vukovarcima ne valja u Vukovaru. Znači, to govori o toj stranci da oni nemaju pojma kakvi su problemi u gradu Vukovaru, nego žele čuti. Oni moraju živjeti u gradu Vukovaru, biti u gradu Vukovaru, ne živjeti u Zagrebu i dolaziti na dva dana u Vukovar ili ih neko instalirati iz Osijeka, ajdemo prijaviti se na vukovarsku adresu prije 2 godine da bi mogli ostvariti neku pobjedu ili dobiti člana u gradsko vijeće grada Vukovara. To jednostavno narod grada Vukovara mora znati, takve stranke mora prepoznati. I specifičnost što imamo više od pola stranaka, pogledajte samo, znači biračima treba otvoriti oči, pogledajte, iz jedne kućne adrese imate po 3-4 člana, pa ja se pitam kakva je to onda kvalitetna lista. Znači 3-4 stavit ćemo mamu, tatu, baku, strinu, jer nemamo koga staviti na listu. To je rijetkost i to birači moraju prepoznati i moraju dati glas listi broj 7 HSP Ante Starčević ukoliko žele da sve ovo što smo radili, taj ekonomski plan i sve ostalo da provedemo u djelo. Moraju nam ukazati povjerenje, a mi ih nećemo iznevjeriti, nego ćemo zajedno sa njima napraviti ono što treba za grad Vukovar. Možda evo još za kraj poruka biračima. Pa evo, pozvao bih sve birače prvenstveno da izađu na izbore za gradsko vijeće grada Vukovara i da glasaju po svojoj savjesti. Vjerujem da će velik broj njih zaokružiti listu broj 7 HSP dr. Ante Starčević, stranku koja ima svoj strateški plan razvoja grada Vukovara, stranku koja ima na svojoj listi ljude, mlade ljude, obrazovane ljude, hrvatske branitelje, ljude koji su ono što su stekli sa svojih 10 prstiju, nikakvim malverzacijama, nikakvim pljačkama, koji su ljudi iz naroda i znaju najbolje prepoznati što ovome napačenom hrvatskom narodu u gradu Vukovaru trenutno treba. Pa evo, još jednom izađite na izbore. Gospođo Tomašić. Pa evo, ljudi moji, idemo se konačno urazumiti. Umjesto da učimo demokraciju, da nam bude sve bolje, nama je sve gore. I zato nisu Marsovci krivi, kriva je vlast, a krivi su i oni koji su birali takvu vlast. Idemo konačno izabrati ljude kojima je Vukovar na prvome mjestu, kojima je Hrvatska na prvome mjestu, kojemu je hrvatski narod na prvome mjestu. Možemo si lagati, dodvoravati se jedni drugima, ali na kraju ispadne gore svima nama. Izađite na izbore. Lista broj 7 je jedina lista o kojoj trebate razmišljati. Gospodo, hvala vam lijepa za sudjelovanje u emisiji Izbori 2011. Hvala lijepa. Prijevremeni izbori za gradsko vijeće grada Vukovara 2011.